Svoga Ljubana, Majatići dolaze nam iz Cacina i Meho Šahman, svoga Bizona dolazi sa Vlasinja. Ja ću reći ome se reći u takvacu, poslije ovo ja ću pročitati, pa ću ići Šarunja, Bagina, Lekića, Leki i koalicija Rastovića sa svojim zečićem. U kako Rastović ima navijači. Možemo li pozdraviti u borbeni napuz u Begradima vlasnike i kao je publiko? Svaka čast! Rekao sam ja, vi koji ste došli malo kasnije, najveće draži vlasnicima, kada vi date podršku napuz, to je znak, svati da imaju dobro bika vodača. Na sljedeću borbu mladim neki čovjeka sa svojim Šarinjom, koalicija Rastovača sa svojim Zrečićem. Kaže Kajica, posljednji potrebno za svoje učenke, sve ostale koji su danas tu. O, kako je ono bilo! Neće kao da mači, dobro. Bio lopo. Pa može li naći opozor publiko? Ha, dobro borba, sigurno. Svaka čast. A i ostale koje slijedi, sigurno pogledati vrijedi. Arena Graci, danas obasjana suncem, vidite ove sponzore, Apolon jezero, Azernić i ostali, KFLM, BBP 150 lise, ima ovdje Aco danas sponzora, ali se noć mi je rekao, Crvena poteka, Azeri, najveći su mi sponzori koji sutra dođu na Koridu koji daju podršku. Možemo li ovdje pobjediti upornost, izdruživost?
ili kondicijona stvarnost. Šta ima? More li proći? More. Dobro je. Lijepo se pozdravljaju sa šahmarima, lijepo je ovo zabava, lijepo je ovo druženje, poznanstva, prijatelje, od svoga zečača, ali nekako svoga žalini. Želimir Mecavica na ovu sremi. Kamar imao fino bih. Odivači Nikola Dača, Ujega Selmane, Kamilu Tamčić, Jukiće, bila je ovdje gospodin sa moje desne strane. Oni kažu ovaj će biti bolji, ovaj će biti loši. Ali tako i vi međusobno sigurno razmjenjujete mišljenja. Ali da vidimo, da li će slaviti Šahman ili Majetići? Da li Cazin ili Vlasinje? Eno ga. Na svojim mjestima tako je kike. Dok nije kraj borbe, publiko, možemo li još jednom pozdraviti ovu borbu, bit će brzo kraj borbe! Kako sam predio ovo za kraj! Majetići, Majetići, slavaj Cazin! Pozdravljam aplauz za publiko Majetiće! Evo velikim aplauz za me, nek radimo! Emira Majetića i njegovu braću i rodbinu! Hvala, sve više sreće, drugi put šampanima, Vlasinje!